ljudi ovdje vera? Znam da svi volite velike pande. Evo me danas, pekinški zoološki vrt. Hajdemo da vidimo pande zajedno. Ulazimo, hej. Gdje je panda? Gdje? Vidi, ovo giant panda. Rado je vrlo dug. Idem stati u red kako bi vidjela velikog pandu Molana. Molan je vodeća zvijezda pekinškog zoološkog vrta, jako je pametan i ima 8 godina. Dobra je u penjanju po drveću, gimnastici, trbušnjacima i tako dalje. Poznat je po bijegu iz zatvora i ima mnogo obožavatelja. Konačno smo vidjeli pande! Tamo je Rado jede bambus. Mnogi ljudi dolaze u pekinški zoološki vrt samo kako bi ga vidjeli. Budući da je Molan velika zvijezda, radno vrijeme određuje sam. Imali smo pravu sreću vidjeli ga danas. Zatim pogledajmo drugu Molanova braću i sestre. Haha, svi spavaju. Nakon što vidite dvorske pande, morate posjetiti prodavaonicu panda. Mnogo panda ovdje. Vidi. Stvarno sam kupila mnogo suvenira. Čini mi se da sam okružena dvorskim pandama. Kuća pandi odvolila je i kafić panda. Ovdje ima toliko slatkih delicija u obliku pande. Kava, sladoled, tost, puding, kolač i još mnogo toga. Hajdemo zajedno jesti poslastice u obliku dvorske pande. Panda sladoled. To je vrlo slatko. Panda je moja omiljena životinja. A koja je vaša? Recite mi u komentarima. Ne zaboravite komentirati, lajkati i podijeliti. Izabrat ću jednog od sljedbenika koji ostavi komentare i poslati mu suvenir.